U današnjem videu prodajemo sve fudbalere za 1 euro. Dođe ponuda za De Bruyne od 100 miliona eura, ne, prodajemo ga za euro, tako da mislim da je situacija jasna. 1 euro i 1 like za nastavak ovih glupih eksperimenata. Ako želite da kupite neftine dresove, pađite pogled na sajt FAI Sport, link imate u opisu ovoga klipa, pađite pogled, bukvalno imaju svi dresovi. Čejk reko može. Idemo u Budvu i Džo, vodi me u grad. Zovemo te svi, Salah, ja i rodbina. Ali ja sam stolice, nisam u 115 godina. Trener za današnji video je Damir Stipsa, zašto? Nemam pojma. Prvu epizodu ovog serijala radimo sa Cityjem, a vi slobodno komentare pišite koji klub da radimo dalje, da li tipa neki PSG ili Sligo Rover, se potpuno nevažno, na vama je da preuzmete komentare koji drugi klub da uzmemo. Ovaj glupi eksperiment je snima na Trovu, tako da link Trova imate opisu videa, baci follow i ne propusti streamove svaku noć 8 sati, tako da veliki pozdrav za moje dobre i poštene Trovaše. Došla je prva ponuda za Aimerica Laporta. Meni je to sve super što daju Kipembe i te zebancije, ali pravilo je pravilo. Evo ga, 1 euro za Burazera, uzmi ili ostavi. Nije fair ponuda, Burazer ne može vjerovat, traži mu euro za Laporta, euro. Za te pare ne možeš ni burek u Crnu Uru kupit, ali možeš Laporta, lagan posao. 80 do 120 miliona za Dušana Vlahovića odjedanput, brate, čovjek pošao u Juventus i EA se počeo širit, tako da mislim da Vlahović, ma šta nije, vrate, dovešćemo ga odmah uz nadu da niko neće da ga traži, jer zaista bilo bi, brate, pogubno za naš tim da prodamo igrača kojeg smo doveli za 100 miliona eura skoro, da ga prodamo za 1 euro i ti ga ništa, počet će nam uzeti i EA, odnosno da, bukvalno i EA, i to malo para što smo dobili, 110 miliona eura, prijatelju, svaki nam je cent bitan. Ako ovo uspije, ja ću se preporoditi, brate, 101 euro viška, uzmi i ostavi, to je fair ponuda, euro sve rješava, kažem vam ljudi moji, euro je velika, za te pare ne možeš više kupiti ni burek, tako da jebi ga. Jadnog. Juventus je znao što radimo, Juventus je znao da prodajemo fudbalere za euro i traži nam Rubena Dijaša za 146 miliona eura ili ti ga danas za euro. Da neko iz Cityja vidi što radim, mislim da bi poslao Jato Kamila na mene da me ubije odmah, tako da su majtofer i zaboljeće me glava. Laport se prodao i dobili smo velikih 0 eura u budžetu, tako da ovo volim da vidim. Ajde marš, samo se vi raspod polako. Barcelona traži Gundogana, ja bi najradije njima tražio 200 miliki za njega, pošto zaista Barsi je to realno ništa, oni će za takve igrače daju dosta para, tako da evo za Burazera najlaganiji 1 euro i brate, ovo je pa kao šta se meni radi s glavom, ovo je show time. Naravno, Džeje Vlahović mora doći, Guardiol, njih dvojica dolaze vazdu paketu, tako da vidimo, za Burazera dajemo 30 miliona eura, nadam se da je to okej, mi para nemamo, 31, ajde, uzmi, nemo da sjeće nam, ajde, živ ti ja bio. Dakle, Bernarda Silvu traži Barcelona, ovo mi odgovara, kupe nam Gundogana, daju nam ga za Silvu, fazom kupe igrača, ne sviđa nam se, može refundacija i zamjena za novog, ne može, rate, nemaš račun, uzmi ostavi, ajte, doviđenja. Idemo da preduhitrimo čitavu igricu, pokušat ćemo dovesti Antonija, ali u zamjenu za Antonija mi njima dajemo koga? Rijada Mahreza. Pa da vidi, 10 miliona eura da im se nađe. Čisto, bolje da ga damo nego da ode za euro ili tako nešto. A hoće Griliša i 50 miliona eura. Mislim da je ovo čak win-win kombinacija, zato što dovodimo igrača koji neće moći da ode. 52 miliona eura traže. 52 vam majke poljubim, brate, što je sama, euro više. Da, euro za sirotinju, hoće da razmisle. Odbio sam ponudu za Jesúsa, sad će doći ponuda za njega, ali 100% bukvalno. Jao, što, a što? A što sam glup da, na primjer, uvalimo njega za euro i odmah pođemo u dogovore sa nekim drugim igračom da ga uvalimo, možda tako zovemo sistema. Dođi na penja, brate moji dobri, dođi na sva vrata Manchestera, ma ti si moj, brate, evo vam ga, Gabriel, Jesús za njega. Odgovara li ti to i 30 miliona eura? Brate, moramo to dodradimo lagano, evo vam 20 milki, Jesús je realno bolje nego dode za euro, ma evo ti, nosi. Ko hoće da čestita, neka čestita, taktika je uspjela, Bayern München je, ja bi rekao, izrađen. Dovodimo brata iz respekta, brate, ovo je skroz vrhunska ponuda, Umtitija, brata, moramo dovesti, tako da za brata velikih 18 miliona eura, uzmi ili ostavi ili uzmi odmah, svaka čast, ajde zdravo, 100 godina ti želim. Dembeleu također stiče ugovor, tako da ga možemo dovesti za realno neku smiješnu i pristupačnu cijenu, za brata 50 miliona eura, realno dovodimo igrače, čisto da ne bismo ostali bez ikoga. Iskreno, što se tiče prvog prelaznog roka, situacija je fantastična, nisu pošli svi fudbaleri, brate, doduše pošli su oba štopera i kompanija, zarada je bukvalno nula, zato što je EA uzeo i taj 1 euro koji su nam bili dali, tako da smo bukvalno dali igrače džabe. Uglavnom simulacija do januara pa da vidimo ko će da nam ode u januaru. Ja kažem ide Foden, ali 100%. Dobra saradnja i počinjemo i srećno! Januar je lagano stigao i Juventus je aktivirao klauzulu za Zinčenka. Koliko su ljudi glupi, bukvalno mislim da su ga mogli dovesti za džabe. Liam Delap napušta ekipu City, a traži ga Leipzig, daju nam 2 miliona eura, morat ćemo da ih obradujemo i da im ga damo za 1 euro, tako da za braću moju uzmi ili ostavi euro za burazera i to ti je to. Izvoli, nosi, pozdravi doma. Dakle, prijatelji sporta, prelazni zimski rok je završen, na neke jade niko bitan nije pošao, jer niko živ nije poslao ponudu ni za koga, bukvalno, osim što je Juventus otkupio Zinčenka, tako da tim je ostao, ja bih rekao, jak i simulacija do juna da vidimo da li ovaj tim može da osvoji Ligu šampiona. Počinjemo i srećno! Što se tiče Premier lige, Liverpool je na poziciji broj 1, City je drugi. City je osvojio tanjir, tako da isto GG, Emirates FA Kup je osvojio Tottenham Hotspur, svi znamo koliko je sati kad je Tottenham osvojio trofej, Carabao Kup je osvojio City, trofej broj 2 za burazere i Liga šampiona, grupna faza, osmina finala, izbacili smo Intera, ovdje smo izbacili, kao što vidite, Milana, četvrtfinalu, polufinale, pao je PSG, i u finalu nas je dobio Juventus, brate. Ovo je pakao, ovo je nepravda, brate. Juventus nas je dobio bez Vlahovića, tako da Vlahović jede kosu kad vidi gdje je pošao burazer, nema ves. 41 gol Dušana Vlahovića u Premier ligi, čovjek bolj igra nego na Player Revindu, 18 golova Fodena, De Bruyne isto 16-16, ovo je GG. Ajmo dalje, sezona broj 2 kreće. Druga sezona kreće jako, Kajla Volkera traži Bayern za 80 miliona eura ili ti ga za euro. Aj, pudoma, pozdrav, aj, mes. Idemo dalje, Atalanta traži Umtitija. Greo te, brate, Umtiti želi dide. Nosi, nosi, to ti je to. Jao, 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 jao. Ovo je bolno, ovo je bolno. Fodena koji je wunderkid, koji je među najboljim fudbalerima u FIFA, prodajemo za koliko ljudi? Znate za koliko? Za 1 euro, ništa 200 miliona, nego euro za burazera. Jangel Herrera, tamo se vratio sa pozajmice iz Rome i izgleda da ga prodajemo za 1 euro. Evo ti ga, brate, izvoli, doviđenja. Kako su odlučili da nas raspršaju sve, brate, Osman Dembele, tako da za burazera euro ponude, ajde čeraj, ajde. Dovodimo Teo Hernandeza, dakle ljudi, Cancelo je prebačen na desnog beka, a Teo Hernandez će biti lijevi. Tako da mislim da je to okej varijanta. Rossoneri 120 milki, volite li 139,10%? Ajde vraćamo, ajde, nek ide sve u tri lijepa, ajde, nosi. Arsenal se počeo šalit sa nama za De Bruyne, dobijaju ga za euro. euro za vrata, ajte doma, ubijte me, molim vas odmah. Dovodimo Pedrija, vrate, pošao De Bruyne, dolazi Pedri, alternativa skroz lagana, mislim da je bukvalno, kad dovedemo Pedrija, imat ćemo 4 igrača u timu, tako da, šta, 140, 110 miliki za njega i da se nosite u tri lijepe, hvala i doviđenja, aj zdravo. Joao Cancelo, Atletico Madrid, ovo volim, vrate, idemo u pregovore i dajemo im ga za euro, odlučuje Atletico da nam uzme ovo sve od tima što je ostalo, euro za Burazera i tražimo novog desnog beka, bravo, čao Cancelo, pozdravi Španiju. Situacija je takva, Leicester zove Mahreza, daju nam 80 miliona eura, ali kad vide da ćemo da im tražimo euro, ima nas je pravo iznenade, kukumeni Bayern München je kod kupnu klauzulu nije euro nego 90 miliona eura, hvala za dobro, ljubi vas brat. Ta će biti s Edersonom, otići će iz kluba, tako da ovo je pakao, odoše svi. Naravno da traži Atletico Madrid John Stonesa i naravno da će da im, brate, ovo je što, odoše svi, nećemo ni top 4 da uzmemo, vrate. Pokušat ćemo dovesti Havertza, zato što da vidimo da nam je ostalo šta para, imamo para, ajde, vrhunski, 2 miliona eura za plate, ovo mi odgovara, 130 za vrata, uzmi ostavi, ovo je dobra varijanta, 148 i noga u guzicu, ajde, pozdravi doma. Dovodimo brata Mendija Nango, zato što nam Burazer treba, zato što je Ederson pošao, daći mi bratiću koliko god traže para, samo neka dođe. Dovodimo staru jarčinu Stefana Savića u tim, zato što mislim da para za druge nemamo i želimo da nam ostane nešto para, eventualno kad se još neko proda. Dakle, prelazni rok je gotov, kao što vidite, ovo je pakao, braćo moja, mislim da je red da se skipa od januara, pa da vidimo koliko će još igrača nam iščarupaju iz ovog tima. Dobra saradnja i počnemo i srećno. To je to, evo ga, januar je stigo, Rodri u PSG za euro, ajde, doviđenja, brate. Zadnji sati prelaznog roka, Wolvesi nam se javljaju i daju mi ponudu za Rafinju. Pušti me, molim te, ajde. Ako ovo ne uspije, ja ne znam stvarno, ja ću poći kući, objesit se, ide, dobro je. Pokon je gotov, zimski prelazni rok i ovako izgleda naš tim, kao što vidite, ovo je blagi horor i užas. Ovo je u najmanju ruku pakao, tako da skipajmo do juna da vidimo da li ovaj tim može da učini išta. Oslavljeni City je osvojio Premier ligu, ma bravo majstori moji, ma bravo, najjači ste u svu djecu. Lagana priča, Carabao kup je osvojio City na penale, drugi trofej u UEFA Super Kup je osvojio Atletico Madrid, Liga šampiona, PSG, Barca finale, mi smo izbačeni od koga? Od Napolija. Kakav je naš tim? Ko je postigao najviše golova? To me zanima, 32, Vlahović, Sterling 28, tako da ovo je pakijao. Ovo je pakijao i želim da zaboravim što prije nove challenge-ova, tada doma svi. Što se tiče ovog najgoreg eksperimenta, to je manje više to, 1 like za nastavak i dolazi nastavak bukvalno sutra, baci follow na Trovo, gledamo se sutra novi stream, novi video. Veliki pozdrav, čao! Došao u klub, šikove su pare krupne, imat ćeš za zlatni zub. I da ulaziš sa klupe, nekad fulaš, nekad daš, pa dobro nije svako Messi. Dobro došao u klub, para na paru i svi smo cool.